A da je mnogo pozdravlja opasnih proizvoda na našem tržištu potvrđuje i naredna informacija. Iz čak 55 zemalja svijeta povučene su čokoladice Mars, Snickers i Milky Way nakon što su komadići plastike pronađeni u ovim proizvodima. Danas još jedan šok. Puder za bebe koji proizvodi Johnson Johnson uzrokuje rak. 62-godišnja Jackie Fox iz Amerike umrla je od raka jajnika prošle godine, a smrt je uzrokovana upravo korištenjem ovog pudera. Kompanija Johnson Johnson je proglašena krivom za obmanu, nemar i zaviru i morat će platiti odštetu od 72 milijuna dolara. Više od hiljadu sličnih slučajeva trenutno je aktivno širom Sjedinjenih država, a advokati navode kako bi ih moglo biti još i više.